Već po višegodišnjoj tradiciji Klub podvodnih aktivnosti Marsonija ove je nedjelje organizirao još jednu malu školu ronjenja Scuba Rangers za djecu od 8 do 12 godina. Brodski su mališani, njih 20 većina po prvi puta s autonomnim ronilačkim aparatom zaronili do dna gradskih bazena u Slavonskom Brodu, naravno uz poseban nadzor licenciranih instruktora ronjenja i iskusnih ronjaca. Bilo je dosta dobro i zanimljivo. Prvi put sam bio sa maskom, ne prvi put sa maskom, prvi put sa bocom za vodu, za kisik, i bilo je zanimljivo. Je bilo teško disati? Pa teže nego kad sam izvan vode, ali može se. Bilo mi je zanimljivo. U jednom trenutku sam osjetio kao da me nešto stišće ovako iza leđa, ali to je samo bio Igor. Onda bilo mi jako zanimljivo. Ja sam prvo išao u ovaj veliki bazen, onda nisam išao u ovaj mali. Jesi se bojao? Pa da, bojao sam se. A na kraju uopće baš je lijepo, jel? Da. Bilo mi je odlično, prvi put kad sam to vidio malo me bilo strah, ali kad sam probao bilo mi je jako super i zanimljivo i radije bih htio i to sljedeće godine. Među dječacima bilo je i hrabrih djevojčica koje su također zaronile. Tija je jedna od njih čiji je otac također ronilac. Iskustvo ronja je posebno iskustvo, svi koji smo probali to znamo, i veliki i mali, ja sam htio da i one to iskustvo, kad su došli u dob da mogu probati da to dožive. Evo, kaži mi, kako ti je bilo? Super. I pozivaš i drugu djecu da dođu? Da. Pozivam. Mali ronioci svojim vršnjacima preporučuju, kako su rekli, ovo nezaboravno iskustvo. Zato što će se zabaviti, bit će im zanimljivo. I ako još nisu probali, eto, vjerojatno će im se svidjeti. Jer je zabavno, naučiš se roniti i istražuješ po cijelim morima sve. A da dožive prvo iskustvo disanja pod vodom, naravno uz odobrenje i uz nadzor roditelja, pomogli su im iskusni ronioci Brodskog ronilačkog kluba. Nas kao klub veseli da možemo sudjelovati u ljetnim aktivnostima Slavonskog Broda i da možemo najmlađima priuštiti zabavu pod vodom i malo im približiti svijet ispod vode, gdje mogu, znači, neometano disati na prilagođene ronilačke aparate, autonomne, tako da i oni kao maleni već steknu nekakvu ljubav prema vodi i podmorju, a danas sutra nadamo se da će u njima biti stvoren duh ekologije i ljubavi prema podvodnom svijetu. Mala je škola ronjenja za djecu jedna od aktivnosti u sklopu programa Ljeta u Brodu. Uvelike hvala gradu Slavonskom Brodu, također bi se zahvalili i bazenima Slavonski Brod za ustupak ovog dijela, znači termina koji mi koristimo. A naravno i svi ovi naši lokalna zajednica nam je pripomogla i pomogla i podržava nas u našem radu što se tiče ne samo djece nego i ostalih naših poslova. Brodski ronioci i na ovaj način promiču ronjenje kao sportsku aktivnost atraktivnu za sve generacije pa i one najmlađe. Mi smo jedan od većih i boljih kontinentalnih klubova u Hrvatskoj, a mogu čak i reći i u cijeloj Hrvatskoj. Samim time pokušavamo proširiti ovaj ronilački sport kroz jedan normalan sportski duh i jedno zalaganje nas volontera koji želimo u našoj lokalnoj zajednici cijeloj Hrvatskoj naravno doprinijeti na taj način nešto, naravno, evo, besplatno, moramo i to reći, radimo to sve besplatno, i ulaz i ove radnje i sve ostalo, tako da evo na taj način pokušamo kao doprinijeti našoj lokalnoj zajednici. Veliki odaziv polaznika opravdava organizaciju male škole ronjenja, pa i u više termina tijekom ljeta. Planiramo iduće nedjelje aktivnost na bazenima u Novogradišci, gdje će isto biti čak možda i preko 20 malih budućih ronioca, nadamo se. Također ćemo raditi još jedan termin i u Slavonskom Brodu. Nažalost, ne možemo primiti veliki broj djece koliko se prijavi, ali evo, zato ćemo omogućiti drugi termin, a možda i treći termin, tako da ćemo tijekom godine ići, kad se zatvore bazeni vanjski, ići unutarnje bazene. Svi mališani koji su po prvi puta zaronili s ronjacima Kluba podvodnih aktivnosti Marsonija dobili su zato i posebne potvrde Scuba Rangers, pljesak brojnih gledatelja i svojih roditelja, ali ono najvažnije, stekli su jedno novo, hvale vrijedno iskustvo koje će ih možda u budućnosti odrediti kao vrsne ronioce.